danas vas vodimo na Australian Open. Danas vas vodimo na Australian Open sa mnom. Cijelo područje je napravljeno po državama. Upravo smo u Francuskoj. Kao što vidite, ulazimo u Paris. Dječji park i mogu reći da je pista ovdje zadržala dulje nego vani. Australci nam pjevaju tu australske pjesme, mi smo došli podržati našeg Bornu. Ajmo Borne. Gorna Čorić, ajmo. I like it. Jump on. Umrle su nam noge.